Ne znam, zašto si ti tako neraspoložena, mama? Sve se odigralo točno onako kako si htjela. Pravi blagoslov. Prekini. Marija je bila tvoja najbolja žena. Jedina koja je nešto vrijedila. Njezina smrt je opasna za nas. Zašto? Ne podcjenjuj Sašinu pridruženost majci i to koliko će nas ta ista stajati. Zašto stalno spominješ tu obdukciju? Što bi obdukcija promijenila? Umrla je. Napravili smo što smo napravili i umrla je.